Evo, nalazimo se na nadvožnjaku u Ražinama gdje se dvoje ljudi ne mogu mimoići nikako, a dva auta jedva. O dva kamiona nećemo niti govoriti. Ovo je jedina praktička poveznica između gornjih Ražina i donjih, odnosno onih Ražina koje dijeli pruga na dva dijela. Ovo je jedan od prioriteta koje ćemo riješiti i sanirati nakon izbora. Dajte, napravite ovaj trotoar, imate još 3 mjeseca na vlasti ako već ne možete nadvožnjak.